Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje i emisija Agape, Hvaljen Isus i Marija. Lijep vam pozdrav i dobrodošli na početak radijske emisije Agape. U ovoj emisiji ću prenijeti predavanje koje sam održao na ovogodišnjem duhovnom seminaru na Kočarinu. Izabrao sam tri ključne teme preko kojih se danas želi razoriti čovjeka. Želi se ubiti naše dostojanstvo, naša savjest, naš osjećaj vrednovanja što je dobro, a što je zlo. Zato smatram da je uistinu uputno i dobro poslušati ovo predavanje, na njemu razmatrati i vidjeti možda gdje smo mi osobno danas, gdje možemo sebe prepoznati i kako živjeti životom vrijednim življenja, živjeti ga smisleno u dostojanstvu djeteta Božijega i nikom ne dopustiti da nam ugrožava slobodu koju nam je Bog dao i da nam razara veliki dar savjesti koju nam je Bog dao. Ako nam to razore, onda više nećemo moći prepoznavati što je dobro, a što je zlo. Ostanite uz nas i neka vam bude ugodno, a nadasve korisno, poticajno ovo predavanje. Dovijek razmišljam dugoročno koje teme govoriti, a da nisu do sad bile. Uvijek naravno ponešto se može i ponoviti, jer svakdašnji naš život i Božja riječ uvijek su isprepleteni, umreženi i ne možemo nikako van tog okvira. Onda sam srećom i milošću Božijom susreo jednu knjigu koja mi je bila samo poticaj da upravo o tome razmišljamo, o životu koji je vrijedan življenja. Danas nam se gotovo i naš vlastiti život želi ogaditi. Dakle, nije samo prijezir prema onima koji su nerođeni, koji još nisu došli na svijet, nego i prema onima koji već postoje. Želi se reći da je naš život bezvrijedan, da mi nismo važni, da smo slučajno na ovom svijetu, da nemamo nikakva smisla i da je sasvim nevažno živjeli, ne živjeli, umrli, ostali. I takvim jednim pristupom negativističkim to se jako onda nastanjuje u našim dušama. I zato ovaj Fulton Sheen u svojoj knjizi upravo piše o životu koji je uistinu vrijedan življenja i vrijedan razmatranja. Pa ću vam kroz tri dijela večeras govoriti što smatram da je uvijek dobro sebe u to uključivati. A to je božanska filozofija života, savjest kao naša regulativa i treće, zašto se događa zlo? Zašto se događa zlo ako postoji dobri i sveti Bog? Jedan ulomak iz Evanđelja ćemo čuti koji će nam dobro kazati u kakvom mi vremenu kao vjernici danas trebamo spasiti svoje duše. Tako Ivan piše u Evanđelju svome prenoseći Isusa, reče Isus, zaista, zaista kažem vam, vidite kako Božja riječ kad Isus ponavlja, zaista, zaista, to znači to je naglašeno, nema druge opcije. Zaista, zaista znači to je istina. Kažem vam, tko god u ovčinjak ne ulazi na vrata, nego negdje drugdje preskače, kradljivac je i razbojnik. A tko na vrata ulazi, pastir je ovaca. Tome vratar otvara i ovce slušaju njegov glas. On svoje ovce zove imenom, pa ih izvodi. A kad sve izvede, pred njima ide i ovce idu za njim, jer poznaju njegov glas.
za tuđincem da kako ne idu, već bježe od njega, jer tuđinčeva glasa ne poznaju. Isus im kaza tu prispodobu, ali oni ne razumješe što im htjede time kazati. Stoga im Isus ponovno reče, zaista, zaista, eto opet, zaista, zaista kaže vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji dođoše prije mene, kradljivci su i razbojnici, ali ih ovce ne poslušaše, ja sam vrata. Kroz zamet ko uđe, spasit će se, i ulazit će, i izlaziti, i pašu nalaziti. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Ja dođoh da život imaju u izobilju, da ga imaju. I osobito ovaj naglasak na ovoj zadnjoj Isusovoj želji i priopćenju, došao sam da život imate u izobilju, da ga imate. Jučer sam na svojoj društvenoj mreži objavio mali video, kao da se htio dogoditi ovih dana, gdje se zapravo sve očituje, i ove sve teme koje sam ja već ranije izabrao govoriti, kao da su u tom jednome scenariju zla prikazane u jednoj minuti, 51 sekunda. To je taj kradljivac koji ulazi u naše duše, u naše misli, u naše srce, u naš mentalitet. Vi koji niste vidjeli, kratko ću prepričati. Pa to je nevjerojatno šta se sve pred nas stavlja. I to u zemlji koja je većinski vjernička, i to na javnoj televiziji koju ljudi plaćaju pretplatom. Dakle, svojim novcem financiraš vlastitu propast. Pa gdje to ima na svijetu? Osim u đavla i Sotone. Dakle, za ručkom kao sjede četvero djece, majka i otac. Stol je tu, nedjeljni vjerojatno ručak, iznad je čak križ kao u kući, sve po redu. I na jedan put se tu kao žena ustaje, jamlje pred djecom stoljnjak i sve isprevrće i kaže, dosta mi je kao, ja želim svoju slobodu. Uzima djecu, to je kao crtani film za djecu, pazite, crtani film za djecu. Uzima tu djecu, sjedaju u automobil i odlaze, i vidi se, penju se u zgradu, u stan, i ona odlazi, znate kome, sve to djeca promatraju, odlazi svojoj ljubavnici lezbijki. I pred djecom ljubi na najintimniji način, ona nju, ona nju. I kao ono, sloboda mi je draža. Volim, kaže, djecu, ali draža mi je sloboda. Vidite, odmah prezire djecu. Volim, kaže, djecu, ali draža mi je sloboda. Nakon toga jedna izviruje na vrata, isto ženska, sve u kratkom crtanom. Crtanom filmu za djecu malu. Za vašu djecu. Izviruje jedna i veli, želim pobaciti, trudna sam. Ta njoj govorimo, nikakva problema, naći ćemo rješenje. Ima taj koji to vrši. Sve to kao djeca promatra. Vidite, u jednom kratkome crtiću od 51 sekunde prikazan je sav jad kradljivaca koji uskaču preko plota u naše živote. Nevjerojatna propaganda. Dakle, razaranje smisla života u obitelji, sablaza nad djecom, djecu eliminirati, ovu živu, kaže, volim, ali važnija me je sloboda, naglašenost bluda, probačaja i ubojstva djece. To je taj besmisao ovog svijeta. Nevjerojatno. I čak ne piše na tom crtiću, kao što u drugim filmovima, pazite, u realnom filmu kada imamo neku scenu koja je intimna, pa ono piše gore iznad,
12 godina ili 8 ili već koliko. Ovdje ne piše ništa. Dakle, roditelji su bezbrižno ostavili, jel tako, svoju dječicu, ne pred RTL kockicom, koja je već odavno zlo, nego pred državnom javnom televizijom. I lijepo se njima to donosi. To je to zlo i to je taj ovčinjak u koji kradljivci ulaze da uzmu sve što vrijedi, sve što je Božije. Zato je važno da mi svoj život usmjeravamo na jedan mentalitet koji je apsolutno evangelizirani. To je jedini opstanak. Nema drugoga opstanka ovog svijeta. Nego istinski tražiti smisao života kao onome što je dar, najveći dar. Vidite, dan uvijek možemo počinjati na dva načina. Oh Bože, ili oh Bože dan, ili oh Bože dan. Dakle, ako počinjamo dan već kao nešto što je nama teret, što je nama muka, mi već tada podsvjesno niječemo darovanosti svoga života, ali i vremena koje nam Bog daruje. I onda ako tako počinjemo dan gdje je sve apsolutno mrak, ulazimo u apsurd. I zato kažem, nama se želi ogaditi vlastiti život. Svime što pratimo, što se događa, slušamo uglavnom negativne vijesti, govori o lopovima, o prevarantima, o kriminalcima, o korumpiranim političarima, o ugovorima. Mi smo jednostavno dovedeni u situaciju da kažemo da je čovjek niko i ništa. I da počneš vlastiti život prezirati, vlastito postojanje. Kao da ono kažeš, i ja ću odustati. I ja ću biti kao oni. A vidite, Isus je bio potpuno drugačiji. Baš u tom svijetu koji je bio gadljiv, Isus donosi sebe kao rješenje, kao lijek. Ugrađuje sebe kao žrtvu. Cijeloga sebe daruje da nešto iznjedri. I nije on apsurd živio. A danas se stvarno nameće nama apsurd koji izgleda po prilici. Postoji jedna tvornica kamena, recimo tako. U jednoj tvornici se kamen mlio u kamenu prašinu. Onda su tu kamenu prašinu prebacivali na drugu obalu, u drugu tvornicu. U toj tvornici se lijevale ploče kamene od te prašine koja je samljivena u toj tvornici preko obale. Kad bi oni napravili te ploče, opet bi ih vraćali preko obale u ovu tvornicu, oni opet iznova melju. E, to je apsurd. To se radilo na neki način i na Golom otoku, naši zatvorenici koji su tako jedan dan premještali kamenje na jednu ćulu, drugi dan na drugu, treći dan opet vratili na isto mjesto. To je apsurd. Ali naš život nije apsurd, nego smisleni dar Božji. Bog, do čim postojiš, ima i plan za tebe. Ovaj svijet je kao tvornica gdje da svakoga ima kod Boga radno mjesto. Kad dolazimo mi u apsurde? To je kada uđemo u jedan svijet u kojem ćemo stalno gledati sljedeće. Pričati samo o svojim bolama, svojim mukama i svojim teškoćama. To jednom romanu imamo tamo tri lika, svi zapravo tako. I druga dvojica isto, kaže, pričaju samo o svojim mukama, vlastitim bolima i razočaranjima. I zaključak tog dramskog dijela glasi: pakao, to su drugi. Dakle, vidite, to je drugi korak. Prvo ćeš prezreti sebe i svoj život što si na ovom svijetu, to je prvi korak, to je to apsurdnost, nema ništa smisla, sve je bezvezno. A drugi je korak, pakao, to su drugi, što u prijevodu znači
pored mene žive ljudi koji ne vrijede ništa, treba ih mrziti i prezirati, jer su drugi moj pakao. I tako mi postajemo neprimjetno suradnici u projektu zla, da mrzimo ono što je najdivnije što je Bog stvorio, a to je čovjek, to si ti. To si ti. Najdivnije Božje stvorenje, vrhunac Božjeg stvaranja je čovjek. Čovjek stvoren na Božju sliku. Vidite, kad Isus u najvećim mukama svojim se nalazi, ni riječi ne priča kako je njemu teško. E to je taj mentalitet Božji. Sad se vraćamo. Dok svi Romani, svi ljudi pričaju samo o svom križu, patnji, muci, njima je jedino teško. I to im teško zato što im život nije kao ostvaren i što pored njih žive ljudi koji nisu vrijedni ničega. A Isus na najvećoj svojoj muci, kad očito vidiš da trpi pravedno, ne želi da ga se njega oplakuje. I to on tamo kad žene dolaze i žele njega žaliti, on kaže ne, nemojte vi mene žaliti. Nisam ja, meni ni najteže. Kome je najteže? Najteže je vašim sinovima koji žive u grijesima. Plačite vi nad vašim sinovima koji u grijesima žive. Oni su jedino vrijedni i potrebni sažaljenja, sućuti i vaše brige. Meni nije potrebno. Jer Isus ima smisao. On zna zašto ide na put križa. Zato danas mnogi ljudi, kao što jedan se lijepo izrazi, su često, kaže, hodočasnici bez svetišta, hodočasnik bez svetišta, strijela bez mete i brod bez luke. I to je izgubljenost. Masu ljudi je izgubljeno, možda i većina. Jer su hodočasnici bez svog svetišta, oni ne znaju zašto, kome dolaze, nemaju metu, nemaju svoj cilj. Jer su se potpuno izgubili. Svjedoči pisac ove knjige Fulton Sheen da je po svom studiranju u Parizu, još dok nije poznavao francuski jezik, bio podstanar kod jedne gospođe Citroen i slavne obitelji automobilske industrije. Citroen. Bez obzira što on nije znao francuski, ni riječi, ona bi njemu svaki dan nešto izgovarala. Vidio je da je tjeskobna, ali nije razumio čovjek. I zamolio je on svoje kolege da mu prevedu što to njemu ova žena poručuje. A ona je znala tko je Fulton, znala je da je duhovnik, duhovan čovjek. I ona mu je htjela poručiti kako će se ubiti, popit će otrov. I govorila je stalno, ne vjerujem u Boga. Ako Bog postoji, neka je proklet. Onda je on preko voditelja zamolio ovu gospođu. Kaže, mogu vam pomoći, ali ako ćete stvarno popiti taj otrov. Ona je rekla, ja sam to već odlučila. Naime, ona imala muža koji je odmah nakon vjenčanja nju ostavio. Čerka je završila na ulicama Pariza kao lutalica, skitnica i sve što se uz to veže, znate što ide. I doživjela je potpuno ranjenost od drugih. To je ono, drugi su pakao, drugi su moj problem. Ona je ranjena. Ali on uspijeva njoj reći, ajde odgodite vaše samoubojstvo na 9 dana. 9 dana. I on prepričava da je to učinio iz 2 razloga. Prvo, što je otvorio nadu za neki rok. A drugo, molit će devetnicu za tu ženu.
Možda je ovo prvo važnije. Otvoriti ljudima nadu. Nešto će se dogoditi nakon 9 dana. Zašto je to važno shvatiti? Mi kršćani živimo situaciju koja se može ovako definirati. Iščekujemo blaženu nadu i ponovni dolazak Isusa Krista. To je ta ključna tema da ćemo mi živjeti u Kraljevstvu Božijem. I kad potpuno potonimo, kad više nemamo na zemlji vi ni izlaza, ni utjehe, ni ljudi, ni razloga života, e onda s tom blaženom nadom mi uspijevamo preživljavati. Mi dalje nastavljamo biti putnici na Božjem putu. Zato je on njoj to učinio. I ona je kasnije po njegovim molitvama doživjela milost Božju u srcu, nije učinila samobojstvo. I odlaze oni na hodočašće u Lourdes. I s njima ide župnik iz te župe. E sad dolazimo do toga da ćete vidjeti kako mi često ne znamo kakvi to ljudi pored nas žive. Ni ja ne znam. I on razgovara Šin sa tim župnikom, poznaje li on gospođu Citroen i obitelj Citroen. A on odgovara ovako: oh, kako ih ne bi poznavao. Ništa nema ljepše nego kad ljudi cijeloga života žive svoju vjeru i sretni su. Vidite što je to stvarnost. Dakle, on uopće ne zna za njezine boli, muke, za onaj otrov. Niti je sretna, niti je vjeru živjela. Ali u njihovoj župi ona je slovila kao jedna uzorna vjernica, uzorna obitelj, gdje sve funkcionira onako kao što mi mislimo da treba pa ma vani funkcionirati. Ali iznutra ništa nije bilo tako. E takvih je puno obitelji među našima u Hercegovini i u Hrvatskoj svugdje. Mi ne znamo kakve gospođe Citroen žive pored nas. Možda su nas mečke Mercedese, moje bolje gospođe. Gdje bi ona bila Citroen, ona je mečka. Dakle, ne znamo mi to kako žive. I tek kad uđemo u taj duboki susret s ljudima, onda ćemo ih razumjeti i onda ćemo shvatiti: ona nije moj neprijatelj. Ona nije moj problem, nije zlo drugi, nego je zlo to što mi nemamo više alata ni duhovnih mogućnosti da spoznajemo pored sebe ljude koji imaju ovakve muke i probleme. Što se događa kad dođemo u situaciju da nam kažu da smo normalni ili nenormalni? Malo ćemo probati ući u tu situaciju šta znači normalan čovjek, normalna osoba i nenormalna osoba. Sumiram iščitavajući brojne analize, sljedeće se može zaključiti. Normalna osoba nastoji ostvariti neki cilj. Ili ono malo pre se vratimo, normalna osoba nije hodočasnik bez svetišta, nego zna gdje pripada. Normalna osoba nije strijela bez mete, ona ima neki svoj cilj. I normalna osoba nije brod bez luke, ona ima ljude, prijatelje, obitelj, veže se uz neke osobe, želi dijeliti s njima svoju čak i nutrinu i privatnost i povezati se dublje. To je normalna osoba koja ima cilj. A nenormalna osoba je ona osoba koja je prišla mehanizmu bijega od stvarnosti. Bježimo od odgovornosti, bježimo od svoje istine, bježimo od svoje nutrine, bježimo od stvarnosti, bijeg od života. Gubitak u biti smisla. To je nenormalna osoba. Kad nemaš cilj, nemaš onda ni smisao. Sve ti je onda apsurd, sve ti je cijeli život prenošenje kamena u prašinu, iz prašine u kamen i tako iznova, iznova, iznova.
Bijeg je gubitak cilja za koji smo spremni se žrtvati. Vidite, kad ljude pitamo što vi od života želite, mnogi će on reći, šta ja znam, u današnjem vremenu školovat će se, uće možda u brak, još uvijek je to, ajde recimo, normalno, hvala Bogu, imat će djecu i što dalje, što dalje, kada pa onda ću nešto zaraditi, pa što dalje, pa djeci ću možda osigurati pomoć da izgrade kuće, što dalje, što nakon toga? I sad dolazimo do ključnog trenutka, da normalne osobe znaju što nakon toga, a nenormalne ne znaju. Nenormalne stegnu ramenima ono, kraj. A normalna osoba zna da je sve što je činila to, da sve to ima zapravo jedan glavni smisao, to je nablažena nada da ćeš i zbog toga biti kod Boga. Da to što ostavljaš, to što ti se odričeš, to što ti prezireš svu svoju zaradu, nećeš je žaliti, nego ćeš znati da je to čin tvoje žrtve i ljubavi za ono što je najveće blago, a to je na nebesima. Ti im znaš kamo ćeš. Nenormalna osoba je zatvorena u svoj ego. I ona je, kaže, poput jajeta koje se nikada ne izleže. Nikakva ploda od nje. Zatvorena u svoju ljušturu, u svoj mali svijet, u svoj egoizam i nije doživjela inkubaciju. A nama je potrebna baš Božja inkubacija. A što je Božja inkubacija? Božja inkubacija kad te Bog zahvati, pa ti doživiš da si dobio novo srce i nov duh. To je inkubacija po Božju. Bez tog novog srca i bez tog novog duha nećeš biti kadar izići iz ljušture i svoga ega i usmjeriti se u svijet ljubavi. Osobe koje se ne uspiju zaljubiti između raznih problema imaju taj što su zatvorene u svoju ljušturu i nisu spremne na inkubaciju, na promjenu. A zaljubljenost je promjena, ona te zahvaća, ona te mijenja, ne ostavlja te mirnim. I onda kada dođemo do tog mehanizma da smo nenormalna osoba, sad ćemo doći i otkriti zapravo zašto živimo u današnjem vremenu tako i zašto smo većinski nenormalni. Ne vi ovdje, ali kad govorimo o svijetu, ali mi pomalo počinjemo to biti, jer onaj kradljivac ulazi u naše mozgove, onaj kradljivac ulazi u naš tor, ne pitajući nas za dozvolu. Na tri načina u današnjem vremenu ove nenormalne osobe koje nemaju svetište, koji nemaju metu i koji nemaju luku, pribjegavaju trima principima kako to spasiti svoj život, misleći da ga žive, ali ga ne žive. Prvo je pribjegavanje brzini. Drugo je seks, a treće bacanje na posao. Vi primjećujete da svi smo nešto užurbani. I najsporiji ljudski puž danas je, svi su nešto u žurbi, svi nikako ne stižemo. Kako je to moguće? Mi gotovo ništa više ne stižemo. Užurbanost, moramo, žurimo, trčimo, nemamo koncentracije. Brzina. Drugo, seksualnost. Zato se, vidite, rasprostranilo toliko besramlje na ovom svijetu. Pornografija, blud, nevjernost, nečistoća na svakom koraku. I s time se želi kompenzirati taj nemir i besmisao života, ali to je sve dublje i dublje toneš, kao u onom pijesku živom. I treći korak, bacanje na posao. Svi nešto rade. Vidite, mi danas smo došli do tog svijeta gdje nismo produktivniji u ekonomskom smislu odnosu na prije 50 godina.
kada je možda u župi ovoj našoj bilo uposleno, šta ja znam koliko, možda 1000 ljudi, danas svi moraju raditi, opet nemamo ništa. Svi se bacamo na posao. Po četvero, petero članova iz obitelji radi i nemamo blagostanja. I opet imamo strah da ćemo ostati neuspješni. To je to bacanje na posao. Zato je Carl Jung govorio da su ljudi postali duševni bolesnici samo iz jednog razloga, a to je što su izgubili svrhu i smisao života. Svrhu i smisao. Zašto sam na zemlji? Što je smisao mog života i kamo ja idem? I zato su, kaže, završavali mnogi na psihijatrijama i onda je to egzistencijalna neuroza. Zbog egzistencijalne neuroze, gubitka smisla, njima je sve postao mrak. Čemu sve ovo, kam odlazim nakon smrti, šta ovo ima smisla, i postaju tako živi mrtvaci. Kako doći u normalnu osobu? U normalnu osobu. Na dva načina. Zapravo ono što je Isus rekao donoseći novi zakon. To je ono kad kažu, kad bi se sve Biblije svijeta izgubile, nestale, nema nigdje ni traga ni glasa od njih. Dovoljno je to. Zakon ljubavi prema bližnjem i Bogu. Pa ćete sad vidjeti zašto Sotona toliko uporno razara naše međuljudske odnose. Zašto se toliko malo međusobno druže i obitelj i rodbina? Zašto se družimo samo kad smo uvjetovani na druženje prigodom nekih velikih obiteljskih slavlja, gdje se pojavljujemo samo zato jer ne možemo odbaleka ne biti tu i s mukom idemo? Nas mukom tjeraju na neka krštenja, ručkove, na krizme, na pričesti, na svadbe, da i ne kažem, gdje trpimo i patimo, ali odlazimo samo reda radi. I tu sam vam ispričao nedavno ovdje na propovjedi, vi neki niste bili, to ću vam ponoviti. Kako je jedan čovjek, njegov se bratić ženi i pozivao njega, a već žive u Njemačkoj, već 2 godine, on živi s tom curom, ali evo, ko naime ovo ono, korona, folovi, golovi, i sad će kao biti crkveno vjenčanje i bit će kao ti svatovi. I zove on strica u svatove. Znam čovjeka. Striko njemu lijepo kaže, ja neću doći, u majku. Pa druga braća, pa nemojš odbaleka, pa šta će reći, pa šta je, kaže, razlog? Pa po redu je, kaže, da ideš, pa red je. A red? Šta to ja čujem? Mi se počeli brinuti za red neki. A što ti sin 2 godine živi u neredu? To ništa, jel? Tada vas nije to brinulo. Ma pusti, ali daj. Neću, kaže, doći. Nije išao. Ne želim, kaže, biti glumac lažnog događaja. Ne želim ja tu samo biti iz prisile i sile, a vi ste živjeli bez ikakva reda i blagoslova, i sad ti mene žoveš kao da ništa nije bilo. Ono je pravi budala. E vidite, sad dolazim u to zašto je važno da mi uspostavljamo te iskrene obiteljske odnose, ne lažne, komunalne, gdje se mi zbrajamo. Sve kao bilo, ured, svi su bili, svi su došli, sve se popisalo, nema tu šta, ali nema ljubavi. Otuđenje. Otuđen čovjek. I ovaj projekt ove ludosti oko COVID-a, sve više sad spoznajemo da je sve bila ludost. To je bilo otuđiti čovjeka, zato se išla na škola online, ako se sjećate, i sve skupa, otuđi, zastraši, zagadi, nemoj u tuđu kuću, nemoj zalazi tom tebi, ti njemu. I to postaje dio naših navika. Meni ljudi danas kažu, ono, kad će pružati drugom ruku, isto je malo pružaj, ono, bili je, ne bili je. Bili je, ne bili je pružio. I ostala ti navika, ali te prostrašilo, prestrašilo te, eto ga. Eto ga virus, kroz zid. Sjećate se kad smo noge brisali? Sjećate, ej.
300 nogu, ono, znaš, ulaziš u ambulantu, ona dole spužva, ma nema to bakcile koje nema. I sad mi tu kao dezinfekciju vršimo. Pa daj, uzdrav mozak, ej ljudi. E to je to. I sad rješenje je da otkrijemo bližnje. To je zapravo model milosrdnog Samaritanca. Otkrivanje modela bližnjega znači idem ja sebe uložiti u ljubav za drugih bez ikakva interesa, bez ikakvih očekivanja. Svijet je danas slika onoga čovjeka koji je na ulici ostao premlaćen, ranjen i tako. I svi prolaze pored njega. Kao što mi danas, neshvatljivo je da u današnjem vremenu gdje možemo sve vidjeti snimkom, mi dozvoljavamo rat. To je neshvatljivo. Dozvoljavamo rat. Znači, danas ljudi ginu u ovom modernom vremenu, a za što? Za koga? Za gdje? Šta? To je to, taj čovjek, i svi promatraju. Svi mediji snimaju, slikaju serija ovih granata, serija onih granata, serija dronova, serija ovoga, malo Krima, malo gore Donjecka, malo Luhanska i ajmo. Kao da vegetimo. Pa to je neshvatljivo. E zato su oni prolazili, kaže, prođe Levit, prođe židovski svećenik. Niko se ne obazre. E dolazi čovjek koji je sebe obogatio. Brine se za nj, pokazuje ljubav, ali sebe ispunja nevjerojatno. Zato izlazak iz naše one egoistične ljušture, prilazak bližnjima. To je otkrivanje novog smisla. Jedan mladić koji je bio stvarno problem svoje obitelji. Čak i otišao bio od kuće godinu dana, lutao, delikvent bio, zatvaralo ga, u popravne domove ga slalo. Nijedna metoda nije uspjela osim jedne. Tada jedan pametan mu čovjek, duhovnik, preporučio zajedno s roditeljima dogovor da mora negdje prvo odseliti, izići iz toga kruga pakla. I odlazi on čak na neko školovanje u Ameriku. I tamo srećom i Božijim blagoslovom on susreće grupu mladića koji su jako dobri. I ta grupa mladića bi ljeti mjesec dana svoj izdvajali da jednostavno na ulicama tih gradova brinu za potrebne. I vraća se on kući svojima i odlazi i pita ljude, hoćete li mi pomoći u jednom projektu? Kakvu projektu? E imamo, kaže, tu da pomažemo te beskućnike i tako dalje. I on se potpuno promijenio. Jer je otkrio da postoje ljudi koje treba voljeti. Postoje bližnji pored tebe. I bio zainteresiran. Kolika je energija i snaga u tome da prilazimo bližnjima, dokazuje nam i primjer kako jedan Indijac pošao na Tibet. Bilo je hladno vrijeme, snježno, i oni su negdje na pol puta svog hoda čuli da netko dolje kao zaziva pomoć. Negdje vjerojatno netko od drugih putnika skliznuo i sad je razgovor između ovoga Tibetanca i Indijica. Indijac veli, koji nije vođa puta, moram se vratiti da mu pomognem. Ovaj veli, ni čut. To je nemoguće. Ti ako se još vratiš dolje, pa iznova moraš gore k nama. Jednostavno ćete se smrznuti. Ne sluša ga Indijac, vraća se dolje i odlazi pomagati nepoznatome čovjeku u lavini. Izbavio ga, došao gore do Tibetanca, ali on je već bio smrznut. Znači, ovaj koji nije uspio izići iz svoga ega, čuvajući samo sebe, smrznuo se, a ovaj što je riskirao, što je nosila ga ljubav prema bližnjemu. To je ono što Isus za tebe nosio križ, za mene nosio križ, to je vrlo važno.
Zato je otkrivanje smisla iznova otkrivanje svojih bližnjih i ljudi s kojima živimo i s kojima smo mi darovani ovom svijetu. Zato ne dopustite otuđenje. Jako su nas otuđili digitalni aparati. Jako su nas otuđili. Mi sve sad hoćemo na dlanu. Koliki oni zapitaju danas mene, hoće li biti izravni prijenos? Neće biti izravni prijenos. Može, ali neće biti. Jer smo obolili od toga što želimo svi negdje tamo, ne znam ja šta radimo. Igramo istodobno kladioncu i malo slušamo šta ovo govori, pa malo prelista, pa malo brč, brč, ništa toga nema. Mi smo više izbezumljeni ekranima. Fizički susret je važan, zato je važno da ste večeras ovdje. Fizički susret je važan. Tvoja je duša ovdje, tvoje tijelo je ovdje, tvoja pozornost je ovdje. Ti si tu prisutan. Zato iznova to otkrivajte. I drugi korak je normalnog života, tek na drugom mjestu vidite, što je zanimljivo, je susret sa živim Bogom. Ako uspijete u petak na večer, to vam može biti produžetak seminara, bit će gost u moje emisiji Agape, jedan Zvonimir Žulj, mladić iz Osijeka, 28 godina ima. Dragi moji ljudi, pa ti vidiš na tome mladu čovjeku da se nešto s njemu dogodilo. Ta vatra za Boga, jedan tako zdravi kršćanski katolički identitet. Dečko je, on je bio zlostavljan od oca, probleme, traume imao, ali ga milost Božja pohodila. Susreo Gospodina. Susreo Gospodina. Pazite, njegova baka primijetila, što se Zvonimire s tobom događa, ti više nisi isti, kad je počeo moliti kruncu. Ne javno, nego molio je privatno, šetajući, ali dođe u bake kao i prija, ali vidi baka, nije to više isti Zvonimir. Ja gledam dok s njim razgovaram, vidim ja ima veru, ja ga pitam jesi li zaručen, vjenčan, šta je? Kažu ne, to je, kaže, vera predbračne čistoće mene i moje djevojke. 2 godine hodaju, ali kaže, umeđu vremenu sada mi je i zaručnica, pa će vjerojatno je vjenčat, će se u crkvi za pola godine. Mi smo, kaže, prije 2 godine jedno drugome kupili mali obični prsten da ti napominje živi čistoću predbraču. Znate kako imamo mi silnih ljudi u svojoj okolini? Zato ne želim da bude prezir prema ljudima, da kažem, ma kakvi, ma ne, divnih osoba se rađa jer su Boga susreli. Istoga susreta s Bogom, on je već sada uspostavio iznova kontakte i sa ocem i tako dalje, bez obzira na tu prošlost koja je bila jako ranjena, jako bolna, jako teška. E to je to susret s Bogom. Kada te on zahvati, sve biva drugačije. Ovaj prvi dio ću završiti s onim što se često ljudima dogodi, da su ljuti na Boga. To je, rekao bih, jedno prirodno stanje. Na koga se mi ljutimo? To je zapravo izraz vjere. Mi se ljutimo na one od kojih puno očekujemo, a to je Bog. Jedna majka priča, došla je duhovniku na razgovor, ono sva ranjena, izgubila je kćerku od 18 godina, koja je stradala i ne može to nikako prihvatiti. I ona kaže, ako je Bog dobar, zašto mi je uzeo kćer? I onda razgovara tu, izgovara 45 minuta, ona priča o svojim mukama, rekao bih galami na Boga. I onda njoj duhovnik samo kaže, nikad ti nećeš shvatiti zašto je Bog uzeo kćer dok ne upoznaš Boga. Tek kad ti susretneš na novo Boga, živoga, i onda ćeš upoznati svrhu vječnosti, a ne svrhu samozemaljskog života. Moraš, kaže, izići iz svoje sebičnosti, svoje ljušture egoistične, jer ti želiš da kćer bude tvoja. A Bog stvara ljude i za nebo, i za kraljevstvo Božije. Sve u Božiji, ali tek kad susretneš Gospodina,
E onda ćeš, kaže, razumjeti što je smisao toga što se dogodilo. Do tada ti mogu 3 dana, kaže, pričati. Mogu te tješiti. Mogu s tobom dijeliti bol. Ali da ćeš ti razumjeti, da ćeš ti to istoga izići kao nova osoba, e to nećeš uspjeti. Duhovni seminar pod nazivom Život vrijedan življenja. Voditelj duhovnog seminara je fra Mario Knezović. Ono kad sam govorio o smislu života, to se danas baš ono često može izražiti u jednome lijepom izričaju, kaže, ljudi današnjice imaju od čega živjeti, ali nemaju zašto. Više, imaju od čega, ali nemaju zašto živjeti. Nema ideala, nema smisla. Drugi udar na naš ovčinjak i ulazak neprijatelja u naš svijest je preko savjesti. Savjesti. Ona je isto bila uvijek na udaru i kroz cijelu, rekao bih, kršćansku baštinu, a naglašeno u ovom našem vremenu. Nakon što smo vidjeli da se želi ogaditi čovjeka kao najdivnije Božje stvorenje, kao najvrhunac stvaranja, e sad drugo što se želi u nama eliminirati jest ono što je najveći dar koji nam je Bog dao, to je savjest ili slobodna volja. Naša sloboda, ali u Bogu. Savjest otupljuje onda kada mi prihvaćamo život po principu šta ima veze, pa šta. Ono, znate, kad kažemo ono, nešto se dogodi, mi nešto uradimo, netko nam kaže pa nešto to nije u redu, mi kažemo pa šta. Što bi dalje čovjek s tim razgovarao? Što s tim drvetom i kamenom dalje razgovarati? Pa što? Možda je onaj mladić mogao reći, evo, živiš u Njemačkoj 2 godine, kao da si vjenčan, glumiš, praviš budalu iz sebe i striku, i on mu je vjerojatno rekao, ono, pa to nije u redu, on rekao, pa šta? S tim pa šta, ti kažeš, Boga nema. Ti kažeš, savjest ne postoji. I to te dovede do toga, nema krivice, nema odgovornosti, nema grijeha. Jednom na jednom seminaru u Njemačkoj, 2010. Mogla biti. Meni je se tada kroz jedan događaj razotkrilo što se događa sa zapadnim svijetom, a danas pomalo i s nama. Došao sam u jednu crkvu, prekrasna velika crkva, i uvijek uobičavam ja stvarno, koji sad prije 20 dana u Beču, dođem ranije i sjednem za ispovjed. I vidim ja prekrasna dolje ispovjedaonca. Ma divota, ono, drveton ukrašena, nema šta. 2 imaju. Ja u jednu malo otvorim, vidim nešto teško. Ide kad tamo nema šta, nema metle, kante za ribanje, suđa, svašta. Hajde, računam ta tu zato. Ja ću u drugu, računam, sad je druga 100%. Sad je, ako je ova zauzeta, ova je sigurno sada. Kad sam ja otvorio tu drugu, ja ono uđem tražeći neko svjetlašce, mene je čitavoga paučina. Cijeli habet paučina me uhvatila. Bože, znate kako to nezgodno vidite koji čistite? To se tako zalijepilo, ja ne znam, kuću preko habeta, to mi skidamo, češemo, počet će predavanje. Ali to je meni ta paučina koja mi je čitave i naočale i lice i habet zauzela do pola, otvorila mi oči. To je mrena. Nama se nameće mrena na oči da ne vidimo stvarnost. Paučina je to ispovjedonci zato što njoj niko godinama ne ispovjeda. Posle meni časna veli, o moj fra Mario, tu ti nije ušao niko. Ko zna otkad? Ispovjed se eliminira. To je to, nema krivice, nema propitivanja i preispitivanja. To je na život, pa šta? I ta mrena kad ti padne, to je taj mrak. Kad ti više ne spoznaješ što je dobro, što je zlo, e tada nisi čovjek.
Dakle, kvaliteta je čovjeka dar spoznavanja dobra i zla. To je savjest. Kad ti uzme taj alat, pa netko umjesto tebe odlučuje što je dobro, što je zlo, ti nisi više čovjek. Prestao si biti čovjek. I druga činjenica, par godina kasnije, u jednoj drugoj crkvi, korizmeno je bilo vrijeme, ja metio program da ćemo moliti put križa, pa ćemo onda predavanje, pa onda misa, pa onda klanja i tako. Ali nema postaja. Taj njemački kao svećenik je rekao, eto, ma te slike malo na djecu, znaš, straše djecu. Zamislite, raspet Isus straši djecu. Sablazit će se kada je djeca od toga. Aha. A vidite vi sad situacije. Sablaznit će postaje križnog puta kao djecu. Pazite vi kako đavao djeluje. A nema ceste, nema ulice gdje na svakom koraku nije sablazan i blud. A to neće sablazni djecu. Pornografija i putem medija neće sablazni. Bez ikakve zaštite danas imamo djecu koja, nažalost, već malim dobi gledaju blud i razvrat. To ih kao neće sablaznit, to nije problem. Onaj crtić ih neće sablaznit, gdje se ljube dvije mame kao. A postaje križnog puta će, kaže, emotivno loše djelovati na djecu. E, to su ta dva trenutka gdje sam shvatio, stvarno je ovaj đavao priskočio u ovčinjak i želi da ukrade, šta? Savjest i dušu. I u ovom vremenu, isto vraćam se opet na pandemiju, opet je bio udar na savjest. Iako ste tamo nas upratili svećenike, mi se nismo htjeli tamo pačati, gubiti energiju na njihove glupe spinove, ko je za, ko je protiv, ko je za iglu, ko je za nije, ko je za masku, ko je protiv maske. Pusti tu bajku. Mi smo se odmah u početku, ali vjerojatno to Božja spoznaja bila, svu borbu i rat stavili na priziv savjesti, slobodu savjesti. Jer smo znali da je to obračun s Bogom, ne tu veze ni sa žicom, ni sa maskom, ni sa šljemom. Nego se želilo savjest. I onda su udare vršili na teologe kao naše. Fraćiro i neki dan nazvao u mojoj emisiji drvene teologe, koji su pokušavali relativizirati savjest. I onda bi ostali bez ničega. Savjest moramo čuvati, jer to je Bog u nama. Po njoj smo božanski. Vidite, kad su pogazili savjest u Edenu, izbačeni su iz raja. Iz Edena su izbačeni Adam i Eva, jer su pogazili savjest. Tada nastaje pakao, grijeh. Tada nastaje skrivanje. Tada nestaje prave slobode. Ušli su u ropstvo. Ropstvo. Sve pod krinkom nekakve pohote i slobode biti kao bogovi. Htjeti sve. A na kraju su izgubili sve. I onda su morali kroz kazne i muke i trpljenja do dana današnjega mnogi naraštaj nositi tu muku. Zato je proces ušutkivanja savjesti prvi korak. Ušutkivanje. Dolazi u mešinu jedan čovjek koji glumi u kazalištu. I pitali njega, jesi li ti katolik? On je kaže, bio sam donedavno, ali sad sam, kaže, čitao komparativnu književnost, psihologiju. To su danas ovi naš koji kažu, oni su načitani. Naš katoličanstvo je samo za ove ruralne, urbana sredina ti to. Ja nisam nigdje glupljeg svijeta vidio nego urbanim sredinama. To je glupan na glupanu. Baš zato što su toliko zaglupljeni da misle da nešto znaju. To se čudom čuditi. Oni ne znaju gdje su šupi, čovječe. Ali stalno se prebacuje to kao ono, jeli, tvoja baka je ona glupa i tupa i nepismena. A ona zna, razaznava što je dobro, što je zlo. To je najveći test ljudske inteligencije. Vrhunac ljudskoga
izražaja je spoznaja dobra i zla. To ko ne zna je nepismen čovjek. Neznalica. I on kaže, to sad čitao, ja sam, kaže, eto, nisam sad katolik zato što nema odgovora na moja životna pitanja. I netko njemu kaže, ajde otiđi Fultonu Šinu na razgovor. Dolazi on k njemu, a ovaj Božji čovjek koji je proglašen sada i blaženim, svetinče, on ga je odmah prozreo da je on došao potpuno zavezan, on samo ušutkuje svoju savjest. I zapamte jednu bitnu stvar sada. Mi bi trebali prvo imati misao, onda po njoj živjeti. To znači biti prvo nahranjeni riječju Božijom, onda je živjeti. A što se danas događa? Nažalost, mi kako živimo, počinjemo misliti. To je taj pakao. Mi bi trebali misliti, a onda živjeti kako mislimo. A ne obrnuto. Kako živimo, počnemo i misliti. Primjerice, ti sada činiš neki razvrat, to činiš i ti već počneš misliti, pa to je normalno i pa šta. I on je nazreo ovog čovjeka koji je tako ušutkivao svoj savjest, odmah on kaže ovako, ni te ni ve. To ovaj svjedoči glumac iz kazališta. Dobro je, kaže, da si došao, ali, kaže, prvo se riješi one zboristice iz ansambla u kazalištu s kojom bludničiš. Ovo je ostao šokiran. Tu je sav problem njegov što on nije bio katolik više. Jer on je ušutkivao svoju savjest. Evo, najlakše reći nema Boga, nije to vjera što je, a on živi u grijehu. Ima zakonitu ženu, a živi ilegalno. I tada, pazi, došao k njemu, mu kaže u hotelu, točno mu rekao ovako, evo, piše tako. Raskrsti u hotelu s kojom si odsijao onu iz boristicu. Ovo je ostao u šoku. Do čega nas to dovodi? Dakle, ovaj je ušutkivao svoj savjest zbog svojih loših čina, počeo je misliti, pa nema veze, nije to ništa. Ali ga je mučilo. Ali ga je mučilo. I onda je najlakše proglasiti, Bog ne postoji, kakva crkva. I to su vam danas ovi koji su se narojili. Činiš bezakonje, nemoral, živiš svakako i onda je najlakše reći Boga nema. Kao ono, ako Boga nema, sve je dopušteno što je sveti Augustin kao govorio. Ali te iznutra nešto propituje. Što te to propituje ako Boga nema? Što to tebe škaklije ipak da si ti ipak otišao u Fultonu Šinu na razgovor? Znači ipak te nešto muči. I rekao mu je, i kasnije ga sreo, kaže, jel još živiš na krivom putu, pita ga Fulton. Kaže on, jesam, ali nisam odbacio zemljopisnu kartu, kao ono, eto, još se pokušavam tražiti. I tek kad je odbacio tu svodnicu s kojom je bio potajno, e onda je iskreno mogao razgovarati. Tu dolazimo do onoga, ako se sjećate, kad je Isus hodio i činio čudesa kao što je cijelo vrijeme, dolazi mu onaj jedan koji kaže, ja ću te gospodine slijediti. I onda on njega propitivao, je li zapovjedi vršiš, jesam, sve. E onda je došao do ključa, to je ključ. Ja uvijek volim govoriti, moram imati milijarde ključeva, ali treba naći pravi. I on njemu kaže, u redu, veli Isus, ali jedno ti nedostaje. Jedno ti nedostaje. Zavezan si za materijalno, idi prodaj. Isus ga testira da vidi koliko može daleko. I nije ga slijedio, jer je ostao ražalošćen, bilo mu žao ostaviti baštine i toga što ima. E tako i ovoga vidite, on tek kad ga je otključao. Ključ je bio, ti si s ljubavnicom u hotelu, a došao si kao kod mene tražiti rješenje. To isto da pijanac dođe, ono, riječi se od alkohola, već tamo kupio 5 kištri pive, kad iziđe da ima što god cugat. On mu je našao ključ, ali će on morati otključati. Tek kad to odstraniš, moćeš ući u razgovor ispravan.
Mi smo ljudi zbog savjesti jedini sposobni promatrati svoj život. To je taj ispit savjesti. Promatramo mi svoj život. Samoga sebe možemo gledati, analizirati. Bog nam je dao tu mogućnost. I zato kad taj alat se u nama uništi, mi smo u problemu duhovnome. I često smo u jednome takozvanome rascijepu poput alpiniste koji se penje na brdo, istodobno vidi koliko je visoko do brda, ali gleda i provaliju. To je ta izgubljenost. Gdje nismo sigurni hoćemo li do vrha, a mislimo na provaliju. I sada se događa čovjeku koji ima savjest da ima jedan dar koji nemaju druga bića, životinje nemaju. I došlo se do istraživanja, vi znate što je kompleks, Edipov kompleks. Zanimljivo je da životinje nemaju kompleks. Životinje nemaju kompleksa. Samo ljudi. Zato što se ne osjećamo mi ostvarenima i mi želimo nekakvim vanjskim onim alatima, kao što sam spominjao, brzina, zaposlenost i seksualnost, nadoknaditi kao svoj neuspješni život. Popravljati život na krivi način, a zapravo ga rušimo. A Edipov kompleks zavarava nas da mi nešto kao ostvarujemo, ali zapravo pripisujemo tuđa djela sebi. I mi smo u konačnici opet nesretni, jer mi znamo istinu. Problem je veliki ako hoćete što mi znamo istinu. Ovaj, vidite što je dolazio ovaj iz kazališta, on je znao istinu da je s ljubavnicom u hotelu. Ali on je ušitkivao svoju savjest. I dok se nije toga riješio, nije mogao naprijed. Ušutkivanje savjesti na kasnije se odražava u alkoholizmu i u raznim porocima, u tabletama za spavanje, u nemire. Jednostavno upadamo u nemir života. To je najgore. Kažu da je najveća blagost imati mir, spokoj. Nema ništa većeg dara. Ljudi koji imaju ove psihičke i duhovne traume, glavna je odlika nemir. Nemir, moraju ići negdje, moraju hoditi, vidjeli se to, oni moraju biti u akciji, oni moraju hodati, ne mogu spavati. To je to, to je ta teškoća. Kad je Abraham Lincoln jedanput u njihovom građanskom ratu, on je bio samo zatajen, inače predsjednik, nije uopće pola Amerike ni znalo ko je predsjednik. Jedanput je on u bolnici bio, obilazio neke ranjenike iz vojske i jedan mladić je naletio u svom bijesu i doslovce rekao Lincolnu, ne znajući tko je on: miči mi se s puta, glupane jedan. A Lincoln je samo ovako reagirao: mladiću, što te muči iznutra? Mladiću, što te muči iznutra? Dakle, vidio je na njemu da je on zapravo iznutra u sebi rascijepljen, ranjen, da se negdje iščašilo u njemu i da nešto nije na svom mjestu. I onda ljudi koji žive tako, koji žele trajno druge popravljati, su također osobe koje će završiti u velikim mukama, problemima. Imate on osobe koji su perfekcionisti, uvijek će doći i dođe sliku odmah riktat. Sve popravljamo, stvari, ljude, oko sebe, muža, ženu, sve popravljamo osim sebe. Sve popravljamo, imamo strah ulaska u svoju nutrinu. Od drugih tražimo puno, velika im bremena natovarajmo, a ne bi mi sami prstom maknuli. Od drugih tražimo neizmjerno, a od sebe ništa. I kad dolazimo do muke naše savjesti, koja danas je glavni uzročnik bolesti, osim onoga besmisla, to je ranjena savjest koju smo ušutkivali, koju smo mi zavaravali. Izražena je u dijelu od Šekspira, u njegovom dijelu Macbeth, gdje se dogodilo, gdje su oni prešli granicu
svoga nutarnjeg svijeta u želji da dođu do moći, pa ubijaju kralja Banka. I sad što se događa? Koje su posljedice? Bračni par, Macbeth, muškarac je obolio od psihoze, a žena njegova od neuroze. Zato što im se stalno nakon tog čina gdje su smakli ovoga oštricama, pojavljivala ta slika. I svjedoči taj Macbeth u svojim tim činima, stalno mu je, kaže, bila bodež s kojom su oni ubili kralja, kao da će njemu u oko. I nije mogao od toga pobjeći. Gdje god se okrene, vidio je bodež s kojim je on učinio zlo prema kralju. To je strašna psihoza. A sve zato da se dođe do moći i vlasti. Mnogi će danas onda svoju savjest staviti na tržište zbog toga da kao uspiju. Kratko ono, prešuti savjest, učini taj potez. Ali ti se čini kasnije vraćaju ljudima. Ako mi učinimo bilo što je van sklada s našim savjesnim djelovanjem, to znači s Bogom, jer Bog je savjest, nama će se to progoniti. I onda ćemo to s tom patnjom živjeti. Zato bi čovjek koji je kršćanin, čovjek koji drži do sebe, ne bi smio nikada učiniti presedan da savjest svoju gurne po strani i učini nešto mimo nje, jer će ga ona progoniti. Upašće u psihozu kasnije ili neurozu. Da vidite vi ovi ljudi koji su činili bezakonje. Nikad mira. Nikad mira. Svako auto koje dolazi pred njihovu zgradu, misle da je netko ko će njima postaviti bombu ispod njihovog auta. Koji god pogleda krivo, oni misle, pa biraju gdje će otići, ne smiju ovdje, nećemo ondje, opasno je ovo. Jednostavno im se život pretvori u pakao. Jer znaju da su činili ono što nije bilo dolično. A ušutkivali su savjest, pa to se tako radi, pa i drugi čine, pa ono, bila je prigoda, pa što bi drugo. Sve to je, ali onda dođe na naplatu. A dok je ova druga žena, ona je stalno prala ruke, njezina sluškinja svjedoči da je dnevno po stotine puta prala ruke, jer stalno je mislila da su krvave. Jer je krv od tog kralja kapila. Dakle, ona uvijek prala ruke misleći da skrva. E sad dolazimo, prala je, kaže, ruke, ali nije htjela oprati dušu. I sad ćemo se vratiti na onu paučinu koja nije nevažna iz ispovjedonice. Danas se ispovjedonica ne želi više shvaćati kao mjesto našega iscjeljenja i ozdravljenja, nego možda neke lagane utjehe, a to nije prvenstveno ispovjed. Ispovjed je sakramenat iscjeljenja, ozdravljenja, novog rađanja. To je na inkubator Božji, novo srce i nova duša. I jedna žena koja je imala grešan život, to je zanimljivo da ima u Americi, kao ono, dođeš ti, sa hoćeš mijenjati svoj život, imaš neke poteškoće. Ima kao jedna soba gdje se puštaju predavanja. Kao da sad vi dolazite i svaki dan ja vama pustim 3 sata predavanja na određenu temu i to morate slušati. Da bi se mijenjali. Međutim, jedna žena je tu bila i 15 sati je već prošla tih predavanja i samo je vrištala. Gotovo je, ne želi više ni čuti za Katoličku crkvu. Što je više slušala, to je više prezirala Boga i Katoličku crkvu, a slušala duhovna predavanja. Slušala kateheze. I onda je ovaj koji to čini, tu terapiju, kazao, ajde neka još 3 sata ostane. Ima zadnji set koji je govorio o ispovjedi, ali tada je već ona počela trgati kablove tamo, vrištala, užas jedan bio. I tada je potpuno vrištala na crkvu katoličku. Kao ono što je onaj đavao vikao na Isusa, što ti imaš sa mnom? Znam ja tko si Isuse, svetac Božji, odlazi od mene. Vidite kako đavao prepoznaje.
Ne želim, kaže, biti ovdje, mrzim katoličku crkvu. A sve je bio razlog što nije bila spremna ostaviti grijeh, ispovjedice. I kasnije je priznala više abortusa, a istodobno je i druge nagovarala na ta djela. Dakle, vidite, dok to nije dopustila savjesti da se uskladi. Znate, savjest vam je ko kad ispane vama ono kost od nekog. Što boli? Boli zato što je ispalo iz svog ležišta. E to je nama savjest. Kad ona iskoči iz svoga ležišta, savjest, ona boli, ona peče, ona progovara, mi ječimo. Treba vratiti kost na mjesto, iščašilo se. Zglob treba vratiti. Savjest je, kaže, poput čak i ovog uređenja u državama, zakonodavna, izvršna i sudska. Zakonodavna ti govori što je dobro, što je zlo. A sudska je da će svatko od nas za sebe Bogu podnijeti račun. Tu nećemo izbjeći. I zato odgajajte svoju savjest da stalno budete osjetljivi što je dobro, što je zlo. Ne prenaglašeno da bude skrupulozna savjest, to je bolesna savjest. A ova otupila je, ono, baš me briga. Nego odgajati savjest, ona se odgaja dobrim djelima. Odgaja se Božijom riječju. Odgaja se susretom sa svetim. Odnosom prema svetome. I onda mi zapravo tada vraćamo to što se iščašilo u svoje pravo ležište. Ateizam kao situacija ili ovo bezvjerstvo u sebi nema utemeljenja. To je zapravo borba protiv Boga i savjesti. To je krik protiv Boga. I što veći krik, to više ti govoriš da je u tebi neka žeđ i glad. Što više upućuješ te vapaje. Savjest nas uvijek osuđuje ili hvali za naše postupke. Znate, na jednom mjestu u Svetom pismu piše kad možemo zaufano Bogu, znači sigurno 100%. Ako te savjest, kaže, ne optužuje, možeš zaufano Bogu. Svi mi znamo šta je s našom savjest. Ako te savjest ne optužuje, zaufano, sigurno ideš Bogu. Zato ne dopustimo da nas ičim udaraju na našu savjest. Bog ne želi biti nasilnik u naše živote. Ima ona slika Williama Holmana Hunta. Vidjeli ste, ono, vrata, okolo je trava. Isus dolazi sa svijećom, lusterićem i želi prići k nama. Ali nema brave izvana, nego mi iznutra moramo otvoriti. Mi moramo otvoriti da Bog uđe i prosvijetli u nama što je važno za nas. Jer nas propituje savjest. I uvijek kad pogazimo savjest, mi ćemo zapravo biti izgnani iz raja i ućemo u svijet pakla, svijet teških odnosa, zato što smo mi izgubili Boga. Ne zato što su drugi postali loši oko nas, ne zato što je svijet po sebi zao, nego što smo mi prihvatili život bez Boga. A ušutkati savjest, ubiti savjest, relativizirati savjest, što se pokušavalo, znači obračunati s Bogom. To je objava rata bila Bogu. Objava rata Bogu, pobačaj je objava rata Bogu. Jer to je divno Božije stvorenje. Savjest kao glas Božiji da ga ušutka, to je objava rata Bogu, ne tebi, Bogu. S Bogom se danas ljudi obračunavaju. I zato mi smo ljudi napadnuti od zloga. Neće zlo napadati trešnju ili šljivu. Nego tebe, kao Božije najdivnije stvorenje, a onda će naravno i možda i voćka osjećati tegobe u svom redu vrijednosti. Evo, zato savjest čuvat, odgajat i ne ničim relativizirat. Nemoj to pa šta. To pa šta jako skupo košta. Pa nema veze. Nemoj lagat. Sjeti se uvijek ovoga čovjeka iz kazališta. Nemoj slaži dolazi tražiti rješenje. Vidi što je to što je tebe zarobilo. Što ti to jedno nedostaje? Bez toga ne može se naprijed ići.
Mi možemo stotine puta možeš ti moliti sve, ali dok ne otkloniš taj, tu muku, ili ova žena dok nije otklonila muku ispovjedi, ona je vrištala, ona je mrzla i katoličku crkvu, ona je prezirala svećenike. Zašto danas ovaj svijet prezire crkvu i svećenike? Jer su im djela zla. Došlo je, kaže, svjetlo na svijet, a ljudi su više ljubili tamu jer su im djela bila zla. I zato on pribjegava tome. Jer počeo je misliti kao što živi. To je ono. A trebalo bi misliti i onda tako živjeti. Nego on živi razvratno i sad počinje misliti da je to normalno. Da sebe kao opravda, da sebe obrazloži i da tako zapravo uništi sebe kao čovjeka, kao osobu. Duhovni seminar pod nazivom Život vrijedan življenja. Voditelj duhovnog seminara je fra Mario Knezović. Ajde, ovo ću samo probati ukratko natuknuti. To je pitanje dobra ili zla u svijetu. Jer ono uvijek je to pitanje odakle je zlo, ako je Bog se stvorio ili stvorio i zlo. Nije lako pojednostavljeno tu odgovarati, ali uglavnom i ovdje je ta treća odrednica nakon, dakle, života našega kao divnog Božijeg stvorenja, drugo je savjest, a treće, evo ga nastavljamo, to je slobodna volja. Dakle, Bog je jedino nemoćan, pazite, Bog nemoćan, slušajte šta govorim, Bog je nemoćan jedino na moju i tvoju slobodnu volju, na slobodu. Zato što je On nama dao. Mi danas možemo govoriti o tri vrste zla. Metafizičko zlo, fizičko zlo i moralno zlo. Metafizičko je zlo koje se događa u poretku ovog svijeta. Ratovi, potresi, elementarne nepogode, oluje, svašta. To je metafizičko zlo. Fizičko zlo je neka tvoja bol, neka tvoja nesreća, ranjena tijela. I moralna je trpljenje zbog gaženja savjesti, zbog grijeha. Dakle, tri su te osnovne razine zla koje postoji oko nas i u nama. I sad je ono ključno pitanje, Božije sveznanje. Je li Bog sve zna? Je li Bog zna što će biti s ovom djevojkom, ne znam kako ime, ni odakle? Ajde, zna li Bog što će biti s njom do kraja života? Zna. Sad to pamte, zna Bog, točno zna što će biti s njom do kraja života. Svaki korak njezin zna, ali neće ni na jedan uticati. Jako je to teško razumjeti. Dakle, jedno je Božije znanje, a drugo je predodređenost, što mi kažemo sudbina. Sudbina ne postoji. To mi izražavamo nemogućnost našeg izričaja da opišemo neka nevjerojatna stanja koja ne možemo razumjeti, no kažemo da je sudbina. Kad bi postojala sudbina i suđenost u ovom obliku, onda bi bila lišena naša sloboda kao čovjeka i slobodne volje. Sad vidite, ako imamo filmsku vrpcu prijašnja vremena, sad to više i ne vidimo, sve je postalo digitalno. Ima to ni starim kinima, filmska vrpca koja je duga i po 60-70 metara. Svaka scena je ono pojedinačno, znate, prije stare fotoaparate, one filmove kad razvijemo. E sad, kad bi ta traka mogla imati svijest, znala bi ova prva scena što je na kraju. Ali ona nema svijesti. Nego mi moramo čitav film odvrtit da bismo vidjeli što se to događa i na kraju. Sloboda je da mi u jednom trenutku kažemo, e, ovdje ću ja stati, izrazati, baciti, neću gledati nikad dalje više. Ali s time nismo izbrisali film. Nego samo mi nismo to htjeli sebi predočiti. Predodređenje bi bilo da Bog sada uzme njezinu slobodu, pa je on sam kaže, to moraš činiti, tamo se okreni, toga pozdravi, toga nemoj, tu ćeš raditi, to ćeš jesti. Onda nema slobode. Dakle, Bog zna što će s njom sve biti, ali ne predodređuje njezinu slobodu kako će ona birati.
To je kao kad vi iz zraka dignete, kad snimamo ptičije perspektive, jako dobro vidite. Vidite, ja sa vas gotovo sve vidim ove glave dolje face. Jer sam ovako uzdignut i vidim vas sve. Tako Bog vidi sve. I sad kad dolazimo do pitanja zla. Bog je stvorio da svijet bude savršen i dobar, da bude raj. Ali čovjeku je dao tu slobodu kako bi on bio uistinu bogolik. Jer bez te slobode ne bi bio bogolik, nego bio rob. A Isus kaže i Bog kaže, ja sam vas slobodne stvorio, ne kao robove. I onda ne bi bili ljudi. I zato kaže, pred vas stavljam blagoslov i prokletstvo. I tu kasnije naglašava da možemo birati. Da Isus ne pretpostavlja našu slobodnu volju, ne bi nijednom apostolu rekao, ko hoće nek ide za mnom, nego bi rekao, nema šta hoćeš. Nego ćeš ti raditi što ti ja kažem. Onda ne naših zasluga. Onda nijedan svetac ne bi postojao. Jer ako ti je predodređeno, ti onda nemaš zaslugu. Kao što i suprotno, nemaš krivicu. Onda ne bi bilo ni pakla. Da nije slobodne volje, ne bi bilo ni pakla. Ne bi bilo ni sinova propasti, ako ima Isus govori. Dakle, zlo je zloupotreba naše slobode. I ono kao takvo u biti ne postoji. Ono je samo odsustvo dobra. Kao što je onaj student objašnjavao profesoru, kad je on govorio, ono postoji zlo, jer Bog se stvorio. Ovaj veli, jest. Pa dobro, ako je sve Bog stvorio, otkud zlo? Je li stvorio Bog zlo? Ovi malo zašutili. Onda njemu kaže, profesore, postoji li tama? Kaže, profesor, postoji. E, kaže, nije. Prema zakonima fizike ne postoji tama, nego je samo to odsustvo svjetla. Ne postoji tama. Nije ona moguća. Isto tako ne postoji led, nego je to odsustvo topline. Dakle, zlo je nedostatak dobra i svetoga. Zloupotreba slobode. Mi ne možemo danas, ako imamo oruđe i netko želi sad doći ovdje, ima slobodu, ne znam ja šta, uzeti pa nas posuti rižom. To je zlo. A to je njegova sloboda koju je zloupotrijebio i nastaje zlo. Pa nije Bog stvorio to. Bog je stvorio rižu da je jedemo u prehrambene svrhe. Za dobro, ali zloupotreba. Zloupotreba. Evo zato je to uvijek pitanje koje će nama ostavljati, jer ljudi kojima se to dogodi, teško mogu to razumjeti, jer je to stvarno jako teško. Ono, ako Bog sve zna, ako je sve određeno i predodređeno, e što se to dogodilo? Nije sve predodređeno. Mi smo uzročnici mnogih naših nevolja i patnji. Neću ovu temu vam dužiti jer smo na drugima izgubili vrijeme da vas ne opterećujem, ali bitno je da vi shvatite da Bog ne želi ničim dirigirati naše živote. On samo savjet, ko hoće nek ide za mnom. Dao je upute, dao je savjete, Bog se objavio, dao je Božje zapovjedi na brdu Sinaju i tako dalje. Da mi u slobodi biramo. Vidite, kad su išli jedan put učenici s Isusom u jedno selo koje je bilo zlo selo. I onda jedan od učenika htio, kaže, hoćemo li baciti na njih oganj? Hoćemo li ih kao spaliti, kazniti? Vidite, to je sloboda njihova. Znači, oni su mogli. Da Isusa nije bilo koji je rekao ne, nećemo činiti to zlo jer tko nije protiv nas, za nas je, oni bi to možda učinili. Pa nije Bog proizveo to zlo koje je u ljudskom srcu. Zlo je prešućivanje opomena Božjih. Vidite, Bog nama daje opomene. Budete li živjeli tako razvratno, trnut će vam zubi. Opomene je slao Bog u različitim epohama svijeta. Ljudi nisu slušali. Mi danas imamo opomene. Čitanje znakova vremena. Bog opominje. Nemoj ići tom cestom. Opasno je. Ali mi dalje to biramo.
I onda se dogodi zlo i mi kažemo Bog proizveo zlo. Nije, nego ti koji nisi čuo opomenu. Opominja je Sodom u Gomoru da se odvrate od svog bluda i nemorala, ali nisu poslušali osim Lota koji je uzeo. Poslušao i Lot je izbjegao zlo. Vidite da je Bog proizvođač dobra, a ljudi biraju zlo. Sami biraju zlo. Evo mi danas imate masu ljudi koji ono, to sam nekad govorio, ta patnja, ima patnje i patnje, nije sve baš od Boga. Nije sve križ. Nije sve križ. Čovjek koji je sam svjesno ušao u drogu, u kriminal, u alkoholizam i neće iz toga da iziđe. Ne moraš reći da je to njegov križ. To je njegov đavao, nije to križ. Križ je kome? Materi koja trpi takvog sina, sve je pokušala da ne bude tako. Ona nosi križ, a ne može reći da on ima križ što on kocka. Jer ga je izabrao svjesno, slobodno, svojim koracima, svojim, nije palo s neba. Nije se listić ispunio virtualno bez odlaska tamo ili bez klika na mobitel. Evo zato, sloboda je sveta i ne dopustimo da nam je itko, to je to isto savjest, to spada u tu razinu. Mi biramo, svaki dan sebe stavi, pred tebe stavljam blagoslov i prokletstvo, biraj čovječe. I onda ćeš u tome ćeš ti spoznati što ćeš činiti. I slušaj opomene Božije. Bog šalje i danas signale. Čudesa se događaju. Evo, spominjem ja te ljude, mlade. To su opomene. Kad ovaj mladić kaže, nosim prsten 2 godine, čistoću, predbraću, živim. A šta je to drugo nego tebi, mladiću? Poruka i opomena. A šta je s tobom? A šta je s tobom? I onda dogodi se razvrat, pa se rodi dijete prije vremena, pa majka ne želi to dijete, pa ga pritršće utrobi, pa se dijete rodi sa zaostacima, sa kompleksima, nevoljenošću i mi kažemo, evo Bog je zao što se moje dijete rodilo, ima depresiju. Kakav Bog? Bog ti je rekao kako treba živjeti, da ti si birao slobodu? Ja neću, Bože, kako ti hoćeš. I onda kasnije svaljujemo krivicu na Boga za ono što smo mi izravno prouzročili svojim životom. To je vrlo, vrlo opomene slušajmo. Mi danas smo oglušili na Božju riječ. Oglušili na opomene. Više mi to ne slušamo, to nama nije mjerodavno. Mi ćemo slušati možda drugo nešto. Neki drugi svijet. Dragi slušatelji, na kraju emisije mogu samo reći hvala Bogu i vama koji ste bili uz nas. Čuvajte svoje kršćansko i ljudsko dostojanstvo, svoju savjest i onda ćete uvijek znati prepoznati što je dobro, a što je zlo. Do idućeg puta svako dobro želi vam urednik i voditelj emisije, fra Mario Knezović. Mir vam i dobro!